Dobar dan, poštovane kolegice i kolege, srdačno vas pozdravljam na početku još jednih predavanja iz kolegija kriptografija i sigurnost mreža. Najprije da podsjetim da je danas do kraja dana rok za slanje rješenja treće zadaće. Kolegicama i kolegama koji su već poslali zadaće, poslao sam potvrdu i komentare, odnosno većini je sve ili skoro sve točno, pa sam tako i napisao. Danas, tijekom dana, znači popodne, dobit ćete na mail i četvrtu zadnju zadaću iz ovog kolegija. Ako slučajno nekome ne stigne, neko se sutra javi pa ćemo vidjeti. Dobro, znači nastavljamo s predavanjima. Treća velika cjelina i zadnja velika cjelina su kriptosustavi s javnim ključem. I najprije ćemo nešto reći o ideji javnog ključa. Dakle, u čemu se kriptosustavi iz ovog poglavlja razlikuju od svih onih prethodnih? Dakle, svi oni prethodni su spadali u ono što se nazivaju simetrični kriptosustavi, odnosno kriptosustavi s javnim ključem. Dakle, u svima njima, one dvije osobe, Alice i Bob, odnosno pošiljavac i primalac, su tajno izabirali ključ K i pomoću njega generirali funkcije za šifriranje i dešifriranje. I pritom su te dvije funkcije bile vrlo slične i ponekad čak i identične. U svakom slučaju, ako smo znali jednu, lako je bilo dobiti i drugu. Zbog toga je za sigurnost ovih kriptosustava bila nužna tajnost ključa. Dakle, ključ je trebao biti tajan i to nekako čak nismo niti problematizirali. Činilo se kao da je jasno samo po sebi da ključ treba biti tajan. No, već smo uočili, par put možda i naglasili, da je ta tajnost ključa veliki problem, moglo bi se reći i nedostatak tog klasičnog načina, simetričnog načina za šifriranje. Naime, uopće, zašto nam treba kriptografija, rekli smo, na početna pretpostavka je da te dvije osobe komuniciraju preko nesigurnog komunikacijskog kanala. Dakle, svjesne su da poruku koju pošalju neko može presresti i pročitati. I sad se od njih traži da sigurno razmijene, tajno sigurno razmijene ključ. I tu vidimo da se svakako pojavljuje problem kako to napraviti. Onda se možemo pitati, ako imaju dobar način za tajno razmijeniti ključ, zašto i na taj ili sličan način ne razmijene i samu poruku koju im neće trebati šifrirati. Vidjeli smo ono što smo govorili, recimo tamo kod Enigme, kako se to pokušalo riješiti i uočili smo da zapravo ta rješenja su često bila ta rješenja za razmjenu ključeva bila bitno manje kvalitetna od same šifre i često nekako bila prvi korak u razbijanju, inače vjerojatno sigurne šifre. Dobro, znači postavlja se pitanje ima li nekog načina da se to nekako sustavno riješi. I taj javni ključ zapravo rješava taj problem razmjene ključeva. Reći ćemo, znači unutar ovog poglavlja, otprilike kronološki, dakle slično kao ono prethodno, započinjemo sa sredinom 70. godina, pa ćemo doći do toga što se danas koristi vezano uz javni ključ. Dakle, 1976. godine Winfried Diffie i Martin Hellman su ponudili jedno moguće rješenje problema razmjene ključeva. I to njihovo rješenje je bilo zasnovano na činjenici da je u nekim matematičkim strukturama, u nekim grupama, potenciranje je puno jednostavnije od inverzne operacije, a to je logaritmiranje. To nije baš tako u onom prvom logaritmiranju s kojim se mi susretnemo, znači u grupi realnih brojeva potenciranje, logaritmiranje je slično zahtjevno, u kalkulatoru su to dva botunića, jedan od drugoga obično, no u konačnim grupama često je potenciranje puno jednostavnije od logaritmiranja i stoga može poslužiti kao može poslužiti kao
izvor za moguće rješenje ovog ovdje problema. Sad ja imam jedan drugi problem. Da mi ne radi. Evo ga, radi. Radi ili ne radi? Malo radi, malo ne radi. Ne znam što mi se događa. Pa se ispričavam. Naravno, može se ovo i bez miša, ali ja sam navika koristiti. Pa ajmo ga probati osposobiti. Dobro, znači, pretpostavimo za trenutak da znamo da postoje neke grupe u kojima je potenciranje jednostavnije od logaritmiranja. Tipičan primjer, odmah da kažem, su grupe ostataka modulo p, gdje je p veliki prosti broj. Dakle, uz operaciju množenja, svi ostaci različiti od nule čine grupu. U toj grupi je puno lakše potencirati nego primijeniti inverznu operaciju, to je logaritam. U takvim grupama se taj logaritam zove diskretni logaritam. No dobro, dakle, krenut ćemo općenito, ali možemo imati na umu da postoji ta konkretna realizacija, a o jednoj drugoj ćemo malo kasnije također govoriti. Dakle, pretpostavimo da imamo dvije osobe, Alice i Bob, koje se žele dogovoriti o jednom tajnom slučajnom elementu u cikličkoj grupi, kojeg bi onda mogle poslije koristiti kao ključ u nekom simetričnom kriptosustavu. Dakle, nekako žele se dogovoriti, možemo tako reći, o broju, jednom tajnom broju, a onda taj broj mogu pretvoriti u što već bitove, slova i tako već. I dakle, i dalje imamo onu pretpostavku da nemaju ništa drugo nego jedan nesigurni komunikacijski kanal. Ono što znaju je Alice i Bob, ali onda naravno moramo pretpostaviti da zna i Eva, jest informacija koja grupa će se koristiti i jedan njezin generator. U onoj, kažem, konkretnoj realizaciji, to informacija o kojoj grupi se radi će biti informacija koji prost broj se koristi, to će biti nekakva standardna informacija, dakle ili će se koristiti nešto sasvim standardno, ili će oni taj prosti broj razmijeniti nesigurnim kanalom i biti svjesni da ga svi znaju, i ko treba i ko ne treba, dakle grupa je poznata. A ovo generator u takvoj grupi, to je ono, ako se sjećate iz teorije brojeva, što se zvalo primitivni korijen. Dakle, ovaj mali g će biti primitivni korijen modulo p. Vrlo često, ako se sjećate i zadataka, vrlo često je taj g bio neki mali broj, čak dosta često i broj 2. Dakle, možemo zamišljati da je g 2, dakle, svakako tu nema nikad ništa tajno ni misteriozno. E, dobro, znači što sad se radi? Osoba A generira jedan slučajan prirodan broj između 1 i koliko elemenata ima u grupi, ali neće taj A poslati nesigurnim kanalom, neće izračunati gena A i njega poslati nesigurnim komunikacijskim kanalom. Možda da otvorim nešto drugo, samo sad bi mi baš miš trebao koji je zakazao. Dakle, kako bi ja podijelio, negdje da sam nešto šarao, ajmo vidjeti. Jel se tu vidi? Nadam se da se vidi sada nešto gdje sam nešto probao pisati. Znači, Alice tajno izabere broj A, ali neće njega poslati nesigurnim kanalom, neće izračunati gena A. Rekli smo, potenciranje je lako, a uskoro ćemo i prikazati algoritam i obrazložiti zašto je lako. Dakle, za sad uzmimo da je poznato da je lako izračunati gena A i njega pošalje nesigurnim komunikacijskim kanalom Bob. Dakle, Bob će primiti taj gena A, ali Eva grabi sve što prođe nesigurnim kanalom, znači Eva koja zna i kojoj grupi se radi, zna i koji primitivni korijen, odnosno generator se koristi, ona ukrade taj gena A. Sada Bob postupi slično, on tajno izabere slučajan broj B, ali neće njega poslati nesigurnim kanalom, nego će izračunati gena B, i onda njega poslati nesigurnim kanalom. Dakle, Alice će primiti taj gena B, Eva će ukrasti taj gena B. I komunikacija je gotova. I sad se pitamo ko je nakon ove komunikacije tu najpametniji. Tako kažemo u navodne znakove, jer vjerojatno je tu najpametnija Eva, to smo više komentirali, tako mi to zovemo Eva, ali zapravo je to vjerojatno nekakva ekipa sposobna za svašta.
Pa dakle, nikako ne možemo očekivati da oni tu nisu, da su ovi ostali pametniji od njih, pa da Eva neće znati nešto izračunati što bi mogla. Dakle, mora neki drugi razlog biti zašto bi na kraju Elis i Bob nešto znali što Eva ne može znati. E, znači, zapamtimo što tu ko zna. Elis zna A i zna gena B. Bob zna B i zna gena A. Eva zna gena A i gena B. To bi sve trebalo i tamo pisati. Kad se vratim natrag, vidjeti. Dobro, i sad što izračuna osoba A, Elis? Elis znači zna gena B, zna A i zna iz škole kako se potencira potencija. Dakle, po pravilu za potenciranje potencije, ona izračuna gena B pa na A, to je gena A puta B. Bob, osoba B, zna neke druge podatke. Zna gena A i zna B. I zna isto to pravilo iz škole i izračuna G na A pa na B i dobije G na A puta B. Dakle, nakon ove razmjene ovog protokola i Elis i Bob znaju, i to lako su došli do njega, jedan zajednički podatak. To je G na potenciju A puta B. I sada je pitanje je li Eva može znati isti taj podatak, jer ako može, onda ništa nismo napravili. A sad kako Eva može doći do tog podatka? Pa ako je inače, ili ga ukrade ili izračuna. Što Eva može ukrasti? Pa može ukrasti ono što se pojavi, što prođe nesigurnim komunikacijskim kanalom. Ali ova veličina G na A puta B nikad nije prošla komunikacijskim kanalom. Komunikacijskim kanalom su prolazili G na A i gena B, a nikad gena A puta B, znači nije ga mogla ukrasti. Sada je pitanje, može li izračunati? E, znači što ona zna? Ona zna, evo proradila, pa da će još neko vrijeme raditi, zna G, veliki G, mali G, zna gena A i gena B. I sad je pitanje, može li se iz ovih podataka izračunati gena A puta B? I sad se probamo sititi formula iz škole, fakulteta i čini se da ništa ne daje formulu koja bi rekla kako iz gena A i gena B dobiti gena A puta B. Ko pomnožimo nije to, ko potenciramo nije to, probamo nešto treće, nije to. Dakle, čini se da Eva ima problem. I to možemo točno reći kakav problem. Dakle, što bi Eva mogla napraviti? Pa mogla bi probati imitirati što su radile osobe A, odnosno osoba B. Da bi mogla to imitirati, njoj treba podatak koliki je mali A ili koliki je mali B. I znači sad dolazimo do pitanja, znamo G na A, kako izračunati A. Što je to uopće? Kakav je uopće to matematički problem? Iz G i G na A izračunati A, pa to je logaritmiranje. Dakle, što je logaritam? Broj s kojim treba potencirati bazu da se dobije zadani rezultat. Znači, treba riješiti problem diskretnog logaritma. Iako je taj problem dovoljno težak, a to sad ovisi o tome koju grupu G, onaj, što je taj veliki G, dakle, ako smo ga pažljivo izabrali, tako da je taj problem težak, ovo zaista funkcionira. I stvarno funkcionira. Jedan mogući izbor je onaj koji sam već spomenuo, drugi se tiče eliptičkih krivulja i spomenut ćemo ga kratko nešto kasnije u kolegiju. Ako upiše izborni kolegij eliptičke krivulje u kriptografiji, čuće i nešto više o tome. Dobro, znači ti već spomenuti Diffie i Hellman se smatraju začetnicima kriptografije javnog ključa. Ovo što smo do sad govorili još nije taj javni ključ, ali vrlo blizu smo njemu. Dakle, o čemu se sastoji ideja javnog ključa? Pa, ideja je nekako konstruirati kriptosustave kod kojih će uloga funkcije za šifriranje i dešifriranje biti bitno različita. Posebice iz poznavanja jedne biti će praktički nemoguće, a što znači praktički nemoguće? Znači nemoguće u nekom razumnom vremenu izračunati funkciju dešifriranja. I u tom slučaju zapravo je problem razmjene ključeva riješen na vrlo jednostavan, čak mogu reći banalan način, jer onda nema ni potrebe za razmjenom ključeva. Jer što treba znati onaj ko vama šalje poruku? A od ove dvije funkcije EK i DK samo jednu.
on treba znati kako šifrirati poruku koju će vama poslati. A njemu ne treba, on ne treba znati kako ćete vi dešifrirati. Dakle, tu sam naveo banalan primjer. Cezarove šifre, znači, nije problem što je Cezar svima rekao da kako se šifriraju poruke, da se pomiču za tri mjesta udesno. Već je problem što rekao, ne rekao kako će on dešifrirati tu poruku. Svak zna da će se dešifrirati pomicanje za tri mjesta ulijevo. Dakle, kod osnovnih kripto sustava možda nije svugdje bila ta veza toliko banalna, ali je uvijek bila jednostavna. Dakle, ako smo rekli kako se šifrira, bilo je sasvim jasno i kako se dešifrira. I sad je pitanje, ima li u matematici funkcija koje su takve da se f lako izračuna, f je bijekcija pa ima i inverz, ali se ipak, jako taj f na minus prvu postoji, možda ga znamo riječima, lako je opisati, da ga je ta teško za izračunati. I takve funkcije ćemo vidjeti, ajmo im možda odmah dati naziv, dakle nazivaju se jednosmjerne one-way funkcije. Pri tom, dakle, nas će zanimati funkcije koje ipak neko može izračunati. Dakle, neće nas zanimati funkcije koje baš niko ne može izračunati, dakle, ni onaj kojem je poruka namijenjena da onda ne može pročitati tu šifriranu poruku. Dakle, zanimat će nas takozvane osobne jednosmjerne funkcije ili engleski naziv je maštoviti trapdoor. One-way function, znači trapdoor je ono nešto kao tajni ulaz često u podrum i tako onda. U filmovima često nekakva kao dio radnje se odvija oko toga da se neko sakrije jer zna taj tajni skriveni ulaz, a onda ostali se vrte pa ne mogu otkriti taj tajni ulaz. I sad naravno i film je toliko dobar koliko je ta scena uvjerljiva. Dakle, koliko je uvjerljivo da to što su jedni znali za ulaz, drugi neće znati. Tako će slična situacija i ovdje. Dakle, jedno je što bi mi poželjeli da niko neće otkriti taj f na minus prvu. Pitanje je kako to efikasno realizirati. Dobro, znači formalna definicija kriptosustava s javnim ključem je da se on sastoji od dviju familija, funkcija za šifriranje i dešifriranje. Svakom korisniku, nazvali smo ga sa K, odgovara jedna funkcija za šifriranje, druga za dešifriranje i sad što vrijedi za te funkcije. DK je inverzo DK, dakle to smo imali i prije. E sad ono što ih tu razlikuje je da ova funkcija za šifriranje EK je javna, dok je funkcija za dešifriranje poznata samo osobi K. E, i kažem da bi to stvarno funkcioniralo, ovaj EK treba biti osobna jednosmjerna funkcija i tada se ovaj EK zove javni ključ, a DK tajni ili osobni ključ. I sad ako Elis želi poslati poruku Bobu, onda nekako mora doći do javnog ključa Bobovog. To se može na razne načine ostvariti, niti jedan nije opasan, jer dakle nema nikakve opasnosti u tome što će i protivnik Eva saznati taj javni ključ. Dakle, javni ključ se može staviti na neko javno dostupno mjesto ili poslati nesigurnim kanalom onome s kim se želi komunicirati. I sada Elis šifrira poruku tako da primijeni Bobov javni ključ, EB, a kako Bob dešifrira poruku, tako da primijeni svoj tajni ključ EB, dakle, iz svojstva da je EB invers od EB, kad se primijene jedan pa drugi, oni se pokrate i Bob pročita poruku koja je njemu namijenjena, a iz ovih gornjih pretpostavki jedino Bob to može i napraviti jer u tom dešifriranju se koristi njegov tajni ključ kojeg niko ne zna, niti ga je kome rekao, niti je bilo ikakve potrebe da ga šalje ikakvim kanalom. Dakle, možemo pretpostaviti da ga zna samo Bob. I sad imamo sliku vrlo sličnu onoj koju smo već imali na početku kolegija. Dakle, sve je isto i pošiljalac i šifriranje i dešifriranje i kako se što zove. Razlika je u ključevima. Dakle, na onoj slici na početku
ključevi za šifriranje i dešifriranje su nekako visili od ozgo i bez nekog dobrog objašnjenja kako su ih pošiljalac i primalac uspjeli razmijeniti. Ovdje sad imamo rješenje tog problema, dakle ovaj ključ za šifriranje se može pročitati iz javne datoteke, a ključ za dešifriranje zna samo primalac i samo ga oni koristi da bi dobio otvoreni tekst. Evo, dakle, to bi se reklo, riješilo je problem razmjene ključeva, dakle, koji je mučio sve kriptosustave koje smo do sad promatrali. No, naravno, da nije bilo onog drugog poglavlja, možda bi stvar sad bila nekako jasnija. Međutim, mi smo imali i drugo poglavlje. Znači, dobro, imali smo prvo, u njemu smo gledali klasične kriptosustave, i sad imamo ovo treće u kojem se problem koji je mučio tu klasičnu kriptografiju s razmjenom ključeva riješi. I čini se kao da je to sve. Međutim, bilo je i poglavlje drugo u međuvremenu sa modernim blokovnim kriptosustavima. Dakle, zašto moderni blokovni kriptosustavi imali sa ovim kriptosustavima iz trećeg poglavlja kakvih problema? Pa ima. Ima problema i neke se lako riješe, a neke ipak ostanu i zbog toga smo i obrađivali, zbog toga se koriste i oni kriptosustavi iz drugog poglavlja. Dakle, nešto smo popravili, a nešto smo pokvarili. Dakle, onim svim prethodnim kriptosustavima bio je problem razmjene ključeva. Ali jednom kad su se namučili osoba A i B da tajno razmjene ključ i onda osoba A pošalje poruku osobi B, onda i osoba B dešifrira. Osoba B je nakon svih tih komplikacija i peripetija barem mogla biti sigurna da je primila poruku od osobe A. Zašto? Ili što je zapravo osoba B bila sigurna? Pa bila je sigurna da je poruku poslala neka osoba koja zna taj tajni ključ s kojim se ona dogovorila s osobom A. Dakle, vrlo vjerojatno osoba A, osim ako nije došlo do nekih problema izvan domašaja ovog našeg kolegija, dakle da je osobi A neko ukrao ili nešto već, da je osoba A nekome dala ključ kojem nije trebala, ali dakle u nekoj ono, običajnoj situaciji osoba B mogla biti sigurna da je dobila poruku od osobe A. Ovdje sada nema nikakve sigurnosti ako ne primijenimo, dodamo nešto dodatno u tu komunikaciju. Jer zapravo svak ima pristup ovoj funkciji za šifriranje i svak se može predstaviti bilo kako. Dakle, pošalje poruku, ja sam osoba A, pošalji mi novce ili ostavi nešto na tom mjestu i potpiše se kao osoba A. Osoba B nema nikakvog razloga vjerovati da je to poruka stigla od osobe A. Jer baš ništa tu specifično nema što bi samo osoba A mogla znati. Dakle, u šifriranju se koristi javni ključ od osobe B. To nema nikakve veze sa osobom A i to je mogla biti osoba C, D ili bilo ko drugi. I sad se postavlja pitanje kako se može li se nekako povratiti to što smo izgubili, dakle dodati nekako vjerodostojnost, autentičnost ovoj ovdje poruci. A budući idemo prema današnjem vremenu, možemo se pitati može li onda, ako to riješimo, možemo li dodati nekakvu novu vrijednost toj šifriranoj poruci, dakle možemo li mi tu poruku nekako digitalno potpisati, jer to je nekako zahtjev vremena da se dokumenti digitalno potpišu. Znači u onoj prethodnoj komunikaciji imali smo jedan dio toga, dakle osoba B je mogla biti sigurna da je primila poruku od osobe A, ali jednom ako osoba A zaniječe na sudu primjerice da je ona pošiljatelj te poruke, osoba B to trećoj osobi nije mogla dokazati. Jer između svega toga ostaje samo taj osobni dogovor osobe A i osobe B. Osoba B zna što je dogovorila s osobom A, ali ne može nikome dokazati. Evo, znači kriptografija javnog ključa nudi nam rješenje za takve probleme, dakle posebice nudi nam mogućnost da se poruka digitalno potpiše. Kako to? Pa zbog jednostavnosti, a vidit ćemo da to nije veliki gubitak općenitosti, pretpostavimo da je prostor otvorenih tekstova i prostor šifrata jednak, to smo često imali do sada, imat ćemo i u buduće.
I sada umjesto da šifrira ono kako smo gore napisali, da samo pošalje poruku šifriranu pomoću javnog ključa osobe B, osoba A tom procesu šifriranja dodaje i neki svoj karakteristični dodatak, a to je ova poruka, znači to je ključ, tajni ključ osobe A, znači nakon što ga je šifrirala sa javnim ključem osobe B, još ga jednom šifrira sa javnim, sa tajnim ključem osobe A. I sad osoba B, ako pretpostavlja da je poruka stigla od osobe A, najprije će primijeniti javni ključ od osobe A, onda svoj tajni ključ DB, i ako tako dobije otvoreni tekst X, onda može biti siguran da je poruka stigla od osobe A. Naime, slično kao prije, može biti siguran da je poruka stigla od nekoga koji je koristio tajni ključ od osobe A. Prednost ovoga u odnosu na ono prije je da se ovo može pokazati i trećoj osobi, nazovimo tako sucu, što će reći da ovo može poslužiti kao dokaz da je osoba A potpisala poruku. Dakle, sucu se prikažu ova polazna i završna poruka X i Z, što smo ih nazvali, i sudac treba provjeriti koristeći samo javno dostupne podatke, znači javni ključ od osobe A i javni ključ od osobe B, hoće li EB od X biti isto što i EA od Z. Ako tu vrijedi jednakost, to je dokaz da je osoba A bila pošiljalac. Evo, dakle, pojavio se problem, riješili smo ga, a dobili još jedan dodatnu mogućnost, dodatnu prednost. Pa ajmo onda spomenuti ili sumirati koje su nam to prednosti kriptosustava s javnim ključem. Dakle, nema potrebe za sigurnosnim kanalom, za sigurnim kanalom za razmjenu ključeva. Ukoliko imamo komunikaciju velike grupe ljudi, onda i broj ključeva bitno manji, i nudi nam se mogućnost potpisa poruke. I sad se ponovo vraćamo na pitanja što nam je onda trebalo ono veliko drugo poglavlje sa modernim simetričnim kriptosustavima, zašto se ono i dan danas koriste. Pa glavni je razlog što su svi algoritmi, dobri algoritmi iz trećeg poglavlja, bitno sporiji, preko 1000 puta sporiji od dobrih algoritama iz drugog poglavlja. Što ima za posljedicu da jednom kad riješimo ove probleme koje ne zna riješiti drugo poglavlje, prvenstveno razmjenu ključeva, pa dođemo do toga da treba razmijeniti velike duge poruke, onda koristimo ono što je najbrže. A najbrži su ovi najbolji algoritmi koje smo obradili u drugom poglavlju, primjerice Advanced Encryption Standard. Tako da je danas česta uporaba nečeg što se naziva hibridni kriptosustav, dakle kombinacija kriptosustava s javnim ključem koji se koristi za ono gdje je javni ključ nužan, razmjena ključeva, digitalni potpis i nešto slično tome, a tamo gdje nije nužan, dakle nakon što smo sigurno razmijenili ključeve i želimo primjerice dugačke poruke nakon toga razmijeniti, to možemo slobodno napraviti pomoću simetričnog kriptosustava i to se onda u pravilu tako i radi, jer kažem, kriptosustavi su bitno brži. Još jedan nedostatak kriptosustava s javnim ključem je da su slabi na napad odabrani otvoreni tekst. Naime, gdje su oni slabi? Slabi su ukoliko se šifrira kratka poruka predvidivog sadržaja. Dakle, oni su sasvim u redu za šifriranje ključeva koji su nepredvidivog sadržaja. Ali kratke poruke, kratke smislene poruke su često predvidivog sadržaja. Recimo, tu sam primjerice napisao, recimo da je ta poruka koju želimo poslati neki iznos u kunama. Razumno je pretpostaviti, pretpostavljam da smo takve situacije, da je manji od milijun. Dakle, imamo milijun mogućih otvorenih tekstova, a funkciju za šifriranje znamo, EK je poznata, javna. Šifriramo svih milijun mogućnosti i usporedimo koja će od njih dati odgovarajući ypsilon i tako, dakle, zapravo odredimo otvoreni tekst. Dakle, u takvim situacijama kad se šifrira kratka poruka predvidivog sadržaja, dakle, odnosno sadržaja koji ne može poprimiti veliki broj mogućnosti, nije dobro koristiti kriptosustave sa javnim ključem.
Tako da možda da sumiramo to gdje se kriptosustavi koriste. Dakle, u ovoj modernijoj kriptografiji koja nekako nastupa u doba drugog i trećeg poglavlja u našem kolegiju, pojavljuju se, dakle, uz one probleme koje je kriptografija i prije trebala rješavati, a to je prvenstveno ono što bi se zvalo povjerljivost, dakle, da poruku koju osoba A pošalje osobi B ne može pročitati niko drugi osim osobe B, pojavljuju se i novi problemi, a za te probleme upravo kriptografija javnog ključa nudi odgovarajuća i zadovoljavajuća rješenja. Dakle, jedno je vjerodostojnost, da osoba B zna da je samo osoba A mogla poslati poruku koju je upravo primila. Zatim netaknutost, integrity, da osoba B zna da poruka koju je poslala osoba A nije promijenjena prilikom slanja. I nepobitnost, dakle, da osoba A ne može kasnije zanijekati da je poslala poruku. Znači, ovi simetrični kriptosustavi se prvenstveno koriste da riješe ovaj prvi problem i tu su sasvim zadovoljavajući i puno brži od kriptosustava s javnim ključem, dok za ova ostala tri problema su nam nužni kriptosustavi s javnim ključem i nude danas sasvim zadovoljavajuća rješenja. Evo, ja se ispričavam, imam neke tehničke probleme na računalu, ali nadam se, znam ja doći do chat, to je isto pitanje. Znam, pa ako je neki veliki problem i vama, ja, da se nešto ne vidi ili tako da se ne da pratiti, napišite. Pa ću probati nešto promijeniti od tehnike. Dobro, dakle, ovo je sve što smo do sad govorili je vrlo općenito. Znači, nekakva ideja kriptosustava s javnim ključem. A zapravo sve nekako u pozadini je pitanje je li to moguće realizirati u praksi. Posebice, ima li nekakvih funkcija koje su takve osobne jednosmjerne funkcije. Znači, lako se računaju, imaju inverz, a inverz je teško za izračunati. Vidjet ćemo nekoliko takvih kriptosustava. Najvažniji dan danas je RSA ili RSA kriptosustav koji je dobio ime po inicijalima svojih tvoraca, Ronu Rivestu, Ediju Shamiru i Lenu Edelmanu. I oni su ga predložili 1977. godine. Vidjet ćemo da svi kriptosustavi iz ovog poglavlja u pozadini imaju neki, mogli bi reći, težak matematički problem, ali težak u smislu da se teško računa. Dakle, ne toliko u smislu da je teško razumjeti što se u tom problemu radi, bit će tu i lakših i težih što se toga tiče, već teškoća se odnosi na to da je teško sa konkretne ulazne podatke izračunati ono što se u tom problemu traži. I prvi takav problem na kojem je ovaj kriptosustav zasnovan je teškoća faktorizacije velikih prirodnih brojeva. Dakle, nešto ćemo o tome kasnije reći, a to će biti jedna od tema s kojom će se ozbiljnije baviti kolegi izborni u drugom poglavlju algoritmi iz teorije brojeva. Dakle, možemo za sad reći da je nekako možda intuitivno prihvatljivo da je dosta lakše, puno lakše pomnožiti dva broja nego dobiveni rezultat rastaviti na faktor. Nije naravno ta tvrdnja precizno ni izrečena, ali mislim da nekako intuitivno možemo reći da je možemo privremeno prihvatiti. I ako je prihvatimo, onda bi ovakav kriptosustav mogao biti rješenje našeg problema. Dakle, krećemo od dva prosta broja, zovu se P i Q, i pomnožimo ih. Dobijemo broj N koji je produkt P puta Q. I sada, koji obično u definicijama kriptosustava, pitamo se što se šifrira, što se dobije i pomoću čega se šifrira. Dakle, što je prostor otvorenih tekstova, što je prostor šifrata i što je prostor ključeva. Dakle, ovdje se šifriraju brojevi između 0 i n-1. Dakle, ostaci modulo n. Sve se računa, sve operacije će biti modulo n. N je taj broj kojeg smo upravo definirali.
Znači i prostor otvorenih tekstova i prostor šifrata su ovdje jednaki. To je zgodno i između ostaloga i zbog ono prije navedenoga pitanja kako realizirati digitalni potpis. Dakle, možda nešto što sam tamo preskočio za reći. Dakle, ono kako smo opisali ovaj digitalni potpis tamo nije zapravo daleko od toga kako se stvarno digitalni potpis realizira. Ono što ipak je razlika bitna od onog što smo navikli kako potpisivanje izgleda, a onda i onoga kako se digitalni potpis stvarno realizira je veličina. Dakle, što se ovdje odnos same poruke i potpisa. Dakle, ovdje su poruka i potpis iste duljine. Kad bi ovako implementirali digitalni potpis i poruka i sam potpis bili bi jednake veličine, što ne odgovara našoj intuiciji i ono što smo navikli da se veliki dokument može potpisati sa jednim manjim potpisom. Dakle, kako se ovo u praksi realizira, da se ne potpisuje cijela poruka, nego da se poruka sažme. To se zove message digest i obično se radi pomoću hash funkcija. Dakle, koje su funkcije koje poruku ili podatak proizvoljne dužine sažimaju na izlazni podatak zadane fiksne duljine, primjerice 128 bitova ili tako nešto. Dakle, 256 možda, dakle nekakve fiksne duljine i onda se taj podatak takve fiksne duljine, pravilu bitno manje nego sama poruka, potpiše na upravo opisani način, ako je zadovoljen uvjet da je P jednako C. Ako nije, onda moramo neku modifikaciju napraviti, a i o tome ćemo nešto kasnije reći. Dobro, dakle, ovo je zgodno svojstvo da je P jednako C. I sad, od čega se sastoji prostor ključeva? Prostor ključeva je jedna uređena petorka. To je nešto što ćemo viđati kroz svim kriptosustavima u ovom poglavlju, za razliku od prethodnih poglavlja gdje je ključ mogao biti samo jedan podatak, broj, blok, bitova, nešto. Dakle, mogao je biti jedan podatak i često je bio jedan podatak. Ovdje ključ mora imati više komponente. Zbog čega? Pa zato što su neke komponente javne, a neke su tajne. Ako imate jednu jedinu komponentu, ona ne može biti istovremeno i javna i tajna. Dakle, morate imati barem dvije komponente, ali često će komponenti biti više. Ovdje ih imamo pet. Prve tri smo već vidjeli kako se pojave. Dakle, to su dva prosta broja P i Q i njihov produkt M. A sljedeće dvije komponente su D i E. Slova D i E su izabrana po onom kako smo i do sad zvali funkcije za šifriranje i dešifriranje. Dakle, za očekivati je da se E koristi u šifriranju, a D da se koristi u dešifriranju. I tako i jest, ali onda isto tako smo navikli da ta funkcija za dešifriranje i funkcija za šifriranje budu jedna drugo inverzna, pa i ovi brojevi D i E bi onda trebali na neki način biti jedan drugome invers i to je na neki način, piše sada ovdje u okviru definicije pisanog K, dakle uvjet na D i E je da je produkt D puta E kongruentan 1 modulo fi od N. Što je fi od n? Podsjetit ću vas, to je Eulerova funkcija. Eulerova funkcija se u teoriji brojeva definira kao broj brojeva u nizu od 1 do n koji su relativno prosti s n. Nama će se ta funkcija javiti samo u ovom konkretnom, za brojeve ovako konkretnog oblika, dakle koji su produkt dva prosta broja p i q i onda je dovoljno znati da je za njih vrijednost funkcije fi od p puta q je p minus 1, puta q minus 1. To je zapravo najvažnije, da onaj ko zna p i q, taj može izračunati fi od n. Nije dovoljno poznavati n, samo broj n, da bi se izračunalo fi od n. Već se mora poznavati njegove proste faktore. I sad, dakle, nakon svega trebamo reći kako se šifrira. Šifrira se tako da se poruka prebaci u broj između 0 i n ili blok takvih brojeva i onda svaki od tih brojeva se šifrira tako da se digne na potenciju e. Dakle, šifriranje je računanje ostatka broja x na e pri dijeljenju sa n. A dešifriranje je računanje ostatka broja y na d modulo n.
I sad, dakle, treba reći koje od ovih komponenti su javne, a koje su tajne. Uvijek će biti to ovako generalno pravilo da je javno ono što mora biti javno, a da je tajno sve ostalo. A što mora biti javno? Javno mora biti ono što se pojavljuje u funkciji za šifriranje, u EK. Kad pogledamo EK, vidimo da se javljaju slova N i E u definiciji od EK, dakle E i N su javni, a sve ostalo, znači i P, i Q, i D su tajni. E sad, zašto bi ovo bilo dobro? A da je dobro, mislim da sam u uvodu kolegija rekao, ovaj RSA zapravo igra ulogu i DES-a i AS-a u ovom poglavlju. Dakle, zašto ulogu DES-a? Zato što je prvi nekako opće prihvaćeni kriptosustav iz ovog poglavlja, a zašto AS-a? Zato što je i dan danas najpopularniji takav kriptosustav. Dakle, sigurno je dobar, ali ajmo vidjeti sad ponešto o tome. Dakle, najprije zašto su funkcije jedna drugo inverzne? Dakle, zašto baš ovaj uvjet da produkt daje ostatak jedan pri dijeljenju sa fi od n u pozadini nešto što se naziva Eulerov teorem? Dakle, kako se ovdje šifrira? Pa najprije se potencira na potenciju E, onda se potencira na potenciju D. Po pravilu kako se potencira potencija, dobijemo x na potenciju D puta E. Dakle, dobijemo x na neku potenciju, a trebali bi dobiti x. Dakle, pitamo se koja je to potencija, dakle, koja ne mijenja onaj polazni podatak. Dakle, treba nam zapravo nešto na odgovor na pitanje na koju potenciju treba potencirati bazu da se dobije ostatak 1 pri dijeljenju sa n. I odgovor na to pitanje daje Eulerov teorem i kaže odgovor je točno Eulerova funkcija. Kad bilo koju bazu dignete na potenciju fi od n, dobit ćete ostatak 1 pri dijeljenju sa n. I sad naš broj koji daje ostatak 1 pri dijeljenju sa fi od n možemo raspisati na ovaj ovdje način, znači to je neki višekratnik od fi od n plus 1. Višekratnik od fi od n doprinosi sa ostatkom 1, jer 1 na bilo što je jednako 1, pomnožimo sa x i dobijemo konačan rezultat x. No, u Eulerovom teoremu stoji pretpostavka da su brojevi relativno prosti, pa bi onda trebalo uzeti u obzir što ako nisu. Taj slučaj je vrlo nerealističan da se dogodi u praksi, ali i tim slučajevima može se dokazati da se na kraju dobije x, ali to nam zapravo za nekakvu praktičnu primjenu nije važno. I možda da do pauze još samo prođemo kroz jedan nerealističan, sasvim mali primjer, a onda ćemo nakon pauze reći kako se stvarno biraju parametri za RSA kriptosustav, koliko veliki su stvarno ti prosti brojevi. Dakle, već sam rekao, veliki su, vrlo su veliki, ali u našem primjeru će biti sasvim mali, samo tako da prođemo kroz njega. Dakle, uzmimo proste brojeve 3 i 11, kao u ovom ovdje primjeru, pa najprije moramo njih pomnožiti, rezultat je 33, ali treba nam i funkcija fi od n, to je p minus 1 puta q minus 1, znači 2 puta 10, to je 20. Sad za e možemo izabrati bilo kakav broj koji je relativno prost sa 20, pa recimo ko što piše u skripti da smo izabrali e jednako 7. Što nam je d? D nam je inverz od 7 modulo 20. Da su brojevi veliki, inverz bi računali pomoću Euklidovog algoritma. Dakle, Euklidovim algoritmom se računa modularni inverz, općenito rješavaju linearne kongruencije. To je isto nešto iz teorije brojeva što se radilo, jedan zadatak s kolokvija kojeg svak uvijek riješi. Dakle, to je i za velike brojeve lako, a za male brojeve se može i na prste doći do rezultata. Dakle, 7 puta 3 je 21 i daje ostatak 1 pri dijeljenju sa 20. Dakle, d je jednako 3. Naš javni ključ je n.e, znači 33.7. I sad pretpostavimo da nam neko želi poslati poruku. Poruka je broj između 0 i n minus 1, recimo da je 17, kao u ovom ovdje primjeru. Što treba taj neko izračunati? Treba izračunati koliki ostatak daje broj 17 na 7 pri dijeljenju sa 33.
Malo nakon pauze reći ću kako se i to računa za velike brojeve, dakle metoda je kvadriraj i množi i vjerojatno ste se susreli s njom i na drugim mjestima. 17 na 7 je dovoljno mali broj da možemo na bilo koji način ga izračunati, a onda izračunati njegov ostatak pri dijeljenju sa 33. Rezultati spadne 8. Ali tu sam otprilike naznačio i jednu od tih mogućih metoda za računanje općenito takvih potencija, da se ovaj eksponent prikaže u bazi 2. I onda računa 17, 17 na kvadrat, 17 na četvrtu, osmu, 16 i koliko već taj eksponent se pojavi. Kod nas je eksponent 7, pa nam treba samo 1, 2 i 4. Dakle, šifrat je 8. Kod dešifriranja postupamo sasvim slično. Dakle, šifrat dižemo na potenciju D, šifrat je 8, potencija je 3. Izračunamo 8 na treću i onda njegov ostatak pri dijeljenju sa 33 bi trebao ispasti 17, pa je ispao 17, pa dakle zaista smo se na ovom malom primjeru uvjerili barem da funkcionira to šifriranje i dešifriranje. A da bi to stvarno funkcija bila jednosmjerna kako smo mi zamislili, prosti brojevi svakako ne mogu biti ovi 3 i 11, nego bitno veći, a onaj trapdoor ili dodatni podatak koji omogućava dešifriranje onome ko ima taj dodatni podatak je poznavanje faktorizacije. Dakle, onaj ko zna P i Q, taj može izračunati fi od n, a onda može i pomoću Euklidovog algoritma, bez obzira koliko veliki ovi brojevi bili, izračunati eksponent d. Evo, sad ćemo poći na pauzu, ja ću probati ovu moju tehniku malo popraviti za vrijeme pauze, a nakon pauze, znači dalje RSA, ali sa realističnijim parametrima. Evo, za 5 minuta nastavljamo.